Hvaljenju si Marija, dragi gledatelji televizije Zapad, dragi vjernici. Danas crkva slavi 32. nedjelju u liturgijskoj godini, a na našim misama čitat će se sljedeći ulomak iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme pristupe neki od Saduceja koji niječu uskrsnuće i upitaše Isusa: Učitelju, Mojsije nam napisa, umre li bez djece čiji brat koji imaše ženu, neka njegov brat uzme tu ženu, te podigne porod bratu svomu. Bijaše tako sedmero braće, prvi se oženi i umre bez djece. Drugi uze njegovu ženu, onda treći, i tako redom sva sedmorica pomriješe, ne ostavivši djece. Naposljetku umre i žena. Komu će dakle od njih ta žena pripasti o uskrsnuću? Jer sedmorica su je imala za ženu. Reče im Isus: Djeca se ovoga svijeta žene i udaju, no oni koji se nađoše dostojni onog svijeta i uskrsnuća od mrtvih, niti se žene niti udaju. Zaista, ni umrijeti više ne mogu. Anđelima su jednaki i sinovi su Božiji jer su sinovi uskrsnuća. A da mrtvi ustaju, naznači i Mojsije kad u odlomku o grmu Gospodina zove Bogom Abrahamovim, Bogom Izakovim i Bogom Jakovljevim. Jer, a nije on Bog mrtvih, nego živih. Ta svi njemu žive. Evo, braćo i sestre, odmah u nedjelju koja slijedi nakon dušnog dana ili spomena svih vjernih i mrtvih i svetkovine svih svetih, crkva pred nama stavlja čitanje u kojem u ono vrijeme, još za Isusovo vrijeme, Saduceji i Farizeji polemiziraju oko toga ima li uopće uskrsnuće i kakvo je to uskrsnuće. Isus im očito govori da je čovjek stvoren za uskrsnuće. Da je nemoguće da cijeli ovaj naš život se sažme samo u ovih nekoliko zemaljskih 50-70 godina i da onda sve nestane. Isus govori da mrtvi ustaju, no kako će to biti? To će biti sasvim drugčije od onoga što mi imamo kao predodžbu. Da ćemo uskrsnuti, to je izvjesno. A kako će to biti, to nam je pomalo neizvjesno, jer naš ljudski um to ne može do kraja ni pojmiti. Isus kaže da oni koji se nađu dostojni uskrsnuća, niti se žene niti umiru, niti se udaju, niti mogu umrijeti i da su anđelima slični. Kako će naša budućnost u vječnosti izgledati, ostaje nam svima tajna. Ali ono što je sigurno, nadamo se i vjerujemo da Isusove riječi imaju pologa i da to njegovo jamstvo će biti ispunjeno. Da ćemo svi mi koji se nađemo u milosti Božjoj biti spašeni i uskrsnuti na život vječni. Svojim riječima želim vas potaknuti da živite ovaj život sa pogledom uprtim u vječnost. Srdačan pozdrav i želim vam ugodnu i blagoslovljenu nedjelju.